Bliži nam se najljepši zapravo blagdani. Nekako se, ja se izuzetno lijepo osjećam na Božić. Ali uvijek sam znala reći, a zašto tako ne načinimo da je Božić svaki dan? Zašto? Zašto je samo Božić jedan put? I onda su nekako ljudi kao susretljivi, kao da smo svi nekako onda bliži. Zar nas, da, zašto ne možemo biti bliži? Pa ne moramo se viđati, ne moramo se mi dodirivati. Ali možemo se osjećati, možemo se i sjećati. To su neke snažne, ipak najuzvišenija stanja. Ali to je ta toplina koja zapravo grije. Tako da svakom od nas ponosom bude prekrasna. Mislim, ovo je jedna prelijepa božićna pjesma. Meni najljepša. Pođite kralji tamo.
Isus, poți.